etnografskom muzeju smjestila se riznica dječjega stvaralaštva. Riječ je o izložbi koja je kruna likovno-pedagoškog djelovanja Dijane Nazor Čorda, kojem će ovo bogato dječje stvaralaštvo postati i trajno kulturno blago Hrvatskog školskog muzeja. Jedna donacija izložba spojila je to dva muzeja, jer ne kaže se bez razloga da se pravi prijatelji u nevolji poznaju. Izložba je nastala na inicijativu naše suradnice gospođe Dijane Nazor Čorda, gdje je željela ujedno predstaviti svoj likovno-pedagoški rad, ali i donirati te vrijedne dječje i učeničke radove Hrvatskom školskom muzeju. To je, rekla bih, jedno prirodno mjesto za muzej, naš školski muzej, za dječje radove, s obzirom na dugu tradiciju organiziranja izložaba dječjeg likovnog stvaralaštva. Ove godine smo evo u specifičnoj situaciji, naš muzej je trenutno zatvoren za posjetitelje, ali zahvaljujući gostoprimstvu i kolegijalnosti i dobroj volji kolega iz Etnografskog muzeja, ugostili su nas u svom prostoru i evo uspjeli smo realizirati ovu izložbu koju smo planirali i kako smo planirali. Koliko zapravo znače ovakve donacije jednom muzeju? Pa zapravo rekla bih da većina građe koje dolazi u muzeje dolazi pretežito donacijama. I mi smo zbog toga zahvalni svim našim darovateljima. Naravno da nismo uvijek u mogućnosti i primiti sve ono što bismo možda i mogli ili trebali u tom trenutku. Postoje različita i prostorna i ljudska ograničenja za obradu, za smještaj ponajprije takve građe, ali mislimo da je to važno, pogotovo kada je riječ recimo o dječjem likovnom stvaralaštvu, da mi kroz različita vremenska razdoblja, kroz različite periode imamo jedan presjek recentnog dječjeg stvaralaštva i ovo ćemo upravo dobiti za proteklih dva desetljeća. Ovo je zapravo, ova izložba je i primjer čuvanja vrijedne kulturne baštine grada Zagreba, je li tako? Tako je i šire zapravo. Riječ je, ovdje su zastupljeni radovi iz škola, kako iz Zagreba, tako i izvan Zagreba. Znači, školski muzej, iako smo mi gradska ustanova kulturi, ali je od nacionalnog značenja i jedini je školski muzej u Hrvatskoj, pa prema tome on prikuplja i čuva građu iz svih područja Hrvatske. Evo ga, i sami ste rekli, muzej je nažalost teško stradao, jel tako, u potresu. Kakva je trenutna situacija i kakvi su planovi? Pa evo, trenutno radimo naš interni posao na obradi građe, na pripremi sljedećih programa i na zapravo pokušajima da u ovakvoj situaciji funkcioniramo što je najbolje moguće. Stručni djelatnici i ostali zaposlenici Hrvatskog školskog muzeja rade u neoštećenom dijelu zgrade, a zgrada će, nadamo se, ići u cjelovitu obnovu, što ona svakako i zaslužuje. Podsjećam, riječ je o zgradi Hrvatskog učiteljskog doma, izgrađenoj 1889. godine, koja ima status spomenika kulture i zapravo je sama po sebi vrijedna za očuvati, a nadamo se, znači, da će onda u toj obnovljenoj zgradi Hrvatski školski muzej zaista doći do, i njegovo blago koje čuva, doći do punog izražaja. Ono što bih još spomenula vezano uz ovu izložbu dječjeg likovnog stvaralaštva je da se ona poklopila i sa jednom obljetnicom početaka izlaganja dječjeg likovnog stvaralaštva izvan školskih prostora, znači u muzejima, u galerijama. Naime, 1905. godine u Hrvatskoj je organizirana prva takva izložba u umjetničkom paviljonu, zvala se Umjetnost u životu djeteta, i to na neki način smatramo početcima izlaska dječje umjetnosti izvan školskih prostora s jedne strane i s druge strane zanimanja stručnjaka za dječju umjetnost, kako sa onog likovnog, tako sa psihološkog, pedagoškog, sociološkog, znači i različitih drugih aspekata kroz koje se može promatrati dječje stvaralaštvo.
A da su dječji radovi koje je Dijana Nazor-Čorda prikupila kroz niz svojih originalnih radionica vrijedni čuvanja u muzeju, potvrđeno je već samom činjenicom da je za rad s djecom, za originalnu metodologiju koju je pritom inovirala, razvijala i sustavila, dobila najviše nagrade. Riječ je zapravo o retrospektivnoj izložbi vašeg likovno-pedagoškog djelovanja. Tako je, radi se o 20 godina mog likovno-pedagoškog djelovanja u nastavnim i izvannastavnim aktivnostima s učenicima od vrtića, dakle 4 godine pa sve do 18 godina srednje škole, a isto tako neki su radovi i odraslih polaznika Narodnog sveučilišta u Dubrava, gdje sam radila 5 godina i vodila radionicu Baštinarnica. O kakvim je zapravo radovima riječ? Tu doista ima svega. I kad su zapravo oni nastali i gdje? Počeli su dakle nastajati 1999. godine dok sam radila kao učiteljica likovne kulture u osnovnoj školi Jesenice u Dugom Ratu. Zatim sam radila u osnovnoj školi Stjepana Ivičevića u Makarskoj, dakle ima i radova tih učenika. Nastavila sam rad dolaskom u Zagreb u osnovnoj školi Josipa Jura Strossmayera i onda nakon toga u 11. gimnaziji i nakon toga još u jednoj školi, a to je osnovna škola i vrtić Montessori Barunice Dedi Vranicani. Dakle, to su radovi svih tih učenika koje sam sačuvala. Mnogi od njih su nagrađeni, dobili su brojna priznanja, nagrade na raznim festivalima i manifestacijama. I upravo iz tog razloga sam i dobila tu dvije državne nagrade za likovno-pedagoški rad i kao dobitnica tih, dakle, najviših državnih priznanja ja sam osjećala potrebu, a ujedno tako i odgovornost da se pobrinem da ti stvarno prekrasni dječji radovi ne završe bilo gdje, već da završe na pravom mjestu, a to je upravo Hrvatski školski muzej. Ovo su odabrani radovi, ali tako ima ih puno, puno više? Tako je, ima ih puno više. Napravili smo selekciju odabranih radova gdje su ti stvarno izvanredni radovi, kao što su, na primjer, jaslice koje su dobili međunarodno priznanje na izložbi jaslica Mirisi zlato i tamjan u Dubrovniku, učenika 3. razreda 11. gimnazije, ribice, brodići i ribice od kamena i žice, osnovne škole Jesenice Dugi Rat, koji su dobili čak posebno priznanje što su predstavljali hrvatski suvenir Ujedinjenim narodima na izložbi Evrope 1999. godine, zatim brojni drugi nagrađeni radovi, a svi ostali su selektirani i odabrani po svojoj kvaliteti i ovisno o uzrastu. Znači, različite tehnike, jel tako? Tako, brojne su tehnike od grafičkih, slikarskih, crtačkih, 3D tehnika, kaširanih papira, slikanja pozlate na drvu i tako dalje. I o inovativnim tehnikama je riječ, što sam primijenila u radu sa učenicima, jer sam uvijek nastojala kao učitelj likovne kulture i profesor likovne umjetnosti da napravim jedan korak naprijed i da radim nešto što nije propisano planom, programom, udžbenicima, da dam i sebi oduška kreativnosti što sam provodila u radu sa učenicima i upravo zato radi te inovativnosti, radi organiziranja brojnih izložbi, kataloga i tako dalje, sam i dobila ta brojna priznanja i u radu s učenicima i osobna. Upravo zato je vrijednost ove izložbe da ona bude poticaj svim likovnim pedagozima, odgajateljima, muzejskim pedagozima, odgajateljima i svim onima koje zanima likovno dječje stvaralaštvo, kako bi u ovoj izložbi pronašli možda inspiraciju za svoj budući rad, da vide da je uvijek dobro krenuti naprijed i raditi nešto što nije uobičajeno, kao što su, na primjer, međunarodni projekti koje sam radila u suradnji sa Japanom i Australijom, koji su pokazali izvanredne rezultate i gdje su, evo, djeca na neki način iz Hrvatske i Zagreba ostavili svoj trag i na međunarodnoj razini i predstavljeni i na 32. svjetskom INSEA kongresu Osaki u Japanu.
Eto, ugledna ste pedagoginja, kao što ste i sami rekli, dobili ste i nagrade, a osim toga o tom poticanju i kreativnom pristupu likovnom stvaralaštvu, ali i njegovom poticanju u odgoju i obrazovanju napisali ste i knjige. Što biste rekli o likovnom stvaralaštvu danas i je li ono dovoljno zapravo zastupljeno u obrazovnom sustavu? Pa što se tiče udžbenika likovne kulture, radim već dugi niz godina, 14 godina u suradnji sa izdavačkom kućom Profil Klet i tu sam koautor 9 udžbenika Pogled Potez i naglasila bih posebno da smo ove godine dvije moje kolegice i ja, Martina Kosec i Jurana Linarić-Mihalić, dobili posebno nagradu Belma kao najbolji udžbenik u konkurenciji Europe pod nazivom Belma. Dakle, to upravo govori da smo uspjeli i uspješno savladali novi kurikulum i uspjeli se prilagoditi novim ovim propisima, dakle novom tom programu, i da smo uspjeli donijeti to nešto novo što se traži u suvremenom likovnom obrazovanju. I to je bio, moram priznati, veliki izazov, to nije bilo lako. Godinu dana smo radili samo izmjene koje su bile potrebne da se prilagodimo i da to napravimo što kvalitetnije, da učenicima bude što lakše i da se prilagodi s obzirom na situaciju da je sada puno važna i prisutna vizualna komunikacija, internet, tako da je pola udžbenika i na web stranicama, a udžbenik je sa cijelim svojim sadržajem smanjen, tako da je prilagođen svim ovim propisima Ministarstva znanosti koja su bila propisana. Dakle, što se tiče same nastave, naravno da jedan sat likovne kulture nikako nije dovoljan da se može kvalitetno odraditi ta, ja bih rekla, važna nastava likovne kulture. Imamo veliki problem jer svi smatraju da se baviti sa likovnim svi mogu, i nastavnici hrvatskog i povijesti i tako dalje, i sve je to kao onako beznačajan predmet u nekako u očima društva, a ja smatram da je to izuzetno važan predmet, ne samo ja, nego vjerujem i sve moje kolege da će se u tome složiti, jer je vizualnost prisutna svugdje oko nas, dakle od dizajna odjeće, stolica, namještaja, kuća, arhitekture i tako dalje. To je nešto što je prisutno, sve ono što vidimo se likovno oblikuje i utječe naravno na vizualnu i likovnu kulturu i obrazovanje. I dakle, svakako bi trebalo povećati satnicu likovne kulture i minimalno vratiti 2 sata koja su nekad bila, jer većina ovih radova koje sam ja tu radila i koje se mogu vidjeti počevši od mozaika tako dalje, se radilo dok smo još uvijek imali spojena 2 sata likovne kulture. Naravno da jedan sat nije dovoljan, svi moje kolege i struka se naša zalaže da se vrati, jer upravo likovnost je bitna u naprednim zemljama kao što je Japan, Australija, Finska, jer utječe i na dizajn, utječe na likovno oblikovanje svega onog što on nas okružuje, a ujedno time i na ljepotu i na doživlje ljepote, tako da evo ja bih naglasila da bi trebalo definitivno u budućnosti obratiti pažnju prema tom važnom likovnom predmetu. A koliko je likovno stvaralaštvo bitno za samog pojedinca, odnosno ovdje konkretno za djecu i mlade? Pa likovno stvaralaštvo je sigurno je jako važno djeci i mladima, pogotovo za emocionalno izražavanje, jer djeca od najranije dobi imaju potrebu se likovno izraziti, glazbeno izraziti i tako dalje. Dakle, to im je izuzetno važno. Ujedno tako i uče, razvijaju finu motoriku, razvijaju svoje emocije, osjećajnost, i poznate su mnoge i ljekovita svojstva i art terapija i tako dalje kroz likovnu kulturu, tako da bi sve to skupa trebalo spojiti, uzeti u obzir, objediniti. Mislim da djeca u većini slučajeva zbilja uživaju u likovnosti, bez obzira da li su oni neki budući umjetnici ili nisu. Najbolji primjer je to kad sam radila u 11. gimnaziji,
da sam uspjela animirati preko 400 učenika u radu sa svojim velikim projektom Škrinje kroz stoljeća, koji sam radila u suradnji, dakle, sa tri škole, i ti radovi su predstavljeni u Japanu, u dva japanska muzeja, muzeju u Osaki etnologije i u Orient muzeju u Okajami, i čak u četiri japanske škole, gdje su japanski učenici bili toliko zadivljeni sa radovima zagrebačkih učenika da su napravili cijeli jedan projekt jednogodišnji, Potraga za zagrebačkim blagom, u suradnji sa njihovim redovitim profesorom Kinichi Fukumotom. Ova izložba je, dakle, ujedno i autoričina vrijedna donacija odabranih radova Hrvatskom školskom muzeju, čija je zgrada teško stradala u potresu i do daljnjega je zatvorena za sve posjetitelje. No, svoj rad i djelovanje bez obzira na posljedice potresa i zatvoren prostor muzeja nastavljate i kroz ovakva partnerstva, jel tako, sa drugim muzejima, ali dosta ste aktivni i na online, ajmo reći, na društvenim mrežama, imate i svoj blog, jel tako? Je, tako je, zapravo to je sad postao i bio je, ali je sada još pojačan taj oblik komunikacije, znači putem društvenih mreža, naših mrežnih stranica i putem muzejskog bloga, gdje, evo, od 5. mjeseca pokrenuli smo ga vezano uz Međunarodni dan muzeja. Do danas imamo zapravo kontinuirano tjedne objave gdje naši stručni djelatnici pišu različite članke koji se tiču povijesti školstva, biografije poznatih učitelja, muzejski život, kako živimo, kako funkcioniramo. Dakle, sve ono čime se može predstaviti rad muzeja na taj način. Možemo li sad već nešto najaviti buduće? Što imate u planu? Sada imamo, evo, jednu seriju, zapravo ne znam hoće li nam to biti moguće i realizirati. Planirali smo, naime, do kraja godine napraviti jedan kalendar hrvatske učiteljice i zapravo i vezan uz godišnjicu osnivanja prve udruge hrvatskih učiteljica 1900. I tako da sad ide jedna serija biografija o poznatim hrvatskim učiteljicama. Sada je bila u ovoga tjedna je Antonija Kasović-Cvić, prije toga su bile Milka Pogačić, Jagoda Truhelka, slijedi nam Ivana Hiršman i Marija Fapković i tako dalje. Eto, rekli ste i sami, riječ je o jedinom školskom muzeju u Hrvatskoj. 119. rođendan nije baš bio najsretniji. Nadamo se da će 120. iduće godine biti puno sretniji i bolji. Ima li kakvih naznaka kad će i ta obnova krenuti? Pa ne bih se usudila sada reći točan datum, točno vrijeme, ali nekako, evo, dobili smo sa mjerodavnih institucija jamstva da je zgrada na listi za obnovu. Hoće li se to krenuti već sljedeće godine? Mi se nadamo da hoće, da tako, dakle, u tom jednom pozitivnom ozračju proslavimo 120. rođendan muzeja. I za kraj možda neka poruka našim gledateljima kojima nedostajete. Pratite nas, mi ćemo pokušati ne samo kroz ove online oblike komunikacije, naime, mi planiramo i već smo se obraćali školama, dakle, koje su naše, zapravo, odnosno učenici su naša najbrojnija publika, budući da sve naše ranije izložbe koje smo imali, koje su bile studijskog karaktera i koje smo imali u muzeju, imaju i svoje pokretne inačice. Odlučili smo ponuditi im školama i tako da već imamo dosta interesa. To su besplatne izložbe, lako transportive, i nadam se da će zapravo škole reagirati i možda i kroz taj oblik suradnje s nama pomoći i nama i sebi, jer vjerujem da se na tim izložbama može naći zanimljivih informacija i povoda i za nastavne sadržaje i za ono što se obrađuje u nastavi. I čim se malo epidemiološka situacija popravi, spremni smo i organizirati radionice naše u školama, pa se nadamo da će, evo, da ćemo se tako na taj način i dalje prezentirati našim posjetiteljima. A posjetitelji su, dakle, dobrodošli u Etnografski muzej, koji je do 31. listopada domaćin izložbe Riznica dječjega stvaralaštva u organizaciji Hrvatskog školskog muzeja.